Iako neki fakultete još uvijek gledaju kao muške ili ženske, statistika se kroz godine mijenja. Pa nam je tako Europsko izvješće o obrazovanju donijelo i dobre vijesti po pitanju žena i STEM diploma u Hrvatskoj. Svijet računala i brojeva Niki se svidio još u školskim klupama, pa je zagrebački fer bio logičan izbor. Mislim da je STEM područje meni najviše odgovara, nekako mi je matematika, informatika i fizika najbolje išlo u osnovnoj, a i srednjoj školi, pa sam odlučila ići lakšim putem u životu. Putem koji bira sve više djevojaka. 39% diploma na području STEM-a 2020. otišlo je u ruke žena, u usporedbi s Europom gdje ih ima 33%. Udio žena u Hrvatskoj sa STEM diplomom u 5 godina povećao se za 2,6 postotnih bodova, što je najveći porast u Europskoj uniji. Ja dolazim upravo sa tehničkog fakulteta, sa građanskog fakulteta. Brojke u zadnjih nekoliko godina pokazuju da jako puno upravo damo upisuje i ono što je još jedna karakteristika, to je da su bolji i uspješni studenti. Zadnjih godina je ta brojka recimo stabilna, iznosi negdje oko 25%, dakle studentica studira fair, ali ono što vidimo je napredak u odnosu na situaciju prije recimo 10 godina kada je taj postotak bio oko 15%. Tada je fakultet upisala i Matea. Uvijek može bolje, kaže, ali promjene su ipak vidljive. Značajno je veći broj žena unazad 10 godina, ali s obzirom na to da je danas i velik broj različitih projekata gdje mi osvještavamo i mlade djevojke što u osnovnim, što u srednjim školama da se zainteresiraju za to područje, mislim da je odaziv zapravo sukladno tome dobar. Popularizacija znanosti itekako pomaže, pa tako primjerice učenici iz prve ruke doznaju pohvalnu statistiku Instituta Ruđer Bošković. Imamo 61% žena kao zaposlenih kao znanstvenice i istraživačice, čak 69% žena kao doktorandice, što je u svijetu, ja bih rekla, fenomen. I dobili smo par komentara kada bi otišli negdje raditi eksperimente dalje. Joj, vidite koliko je žena. Iako uspješnost u STEM-u ne određuje spol, često određuje visinu plaće. Možda neka iduća europska statistika donese dobre vijesti i na tom području.